Yeah.
samo kulturno-umjetničkog društva Sloga iz Đenovića. Zato mi i kažemo večeras, život da život bude ljubav, samo da ljudi budu zdravi kao šume, a paprat bujno da se raskupljamo, da čovjek ljubav kao djev razumije. Jer ljubav je samo onda prava kad je to ljubav prema svima, a takvu ljubav gaje kulturno-umjetničko društvo Aluminium i kulturno-umjetničko društvo Sloga iz Đenovića.